nastavku vijesti pogledajte i naše ostale priloge. Zagrebačka županija objavila javni poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi za 2020. godinu, za što je u proračunu predviđeno 3,3 milijuna kuna. Prijedlozi programa zaprimaju se do 21. prosinca. Sredstva će se dodjeljivati za razne kulturne namjene. Pravo podnošenja programa imaju samostalni umjetnici, udruge, umjetničke organizacije koje obavljaju djelatnosti u kulturi i medijima, kao i pravne i fizičke osobe za potrebe i zaštite i očuvanje kulturnih dobara i arheološke baštine.